svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas radimo fini, brzi kolač sa šljivama na žlice. Kad kažem na žlice, mislim na činjenicu da se svi sastojci, skoro svi, ne baš svi, mjere na žlice. Znači, neće vam trebati vaga za ovaj recept i prilično je ekonomično. Trebaju nam samo dva jaja za ovaj biskvitni kolač. Prije svega idemo ih razbiti. Ovaj puta neću razdvajati bilance i žumanjce. Upravo zato da još više ubrzamo ovaj proces miksanja. Iako najčešće kad radim biskvitne kolače razdvajam žumanjke, pa ih prvo miksam sa svim ostalim, a bilanjke onda dodajem kao smjeg, ovaj put to nećemo napraviti, zato što smatram da u ovaj voćni kolač, znači na sloj biskvita ide stvarno onako pozamašan sloj tih očišćenih šljiva, oni će onako napravo učiniti to da cijeli taj biskvit onako malo splasne. Pa apsolutno nije bitno da on bude jako pahuljast. Znači, dva cijela jaja idemo pomiješati sa šećerom. Sa samo malo 12 žlica šećera. 12 žlica šećera. Znači, 12. Znači, žlice, evo vidite i sami koliko su pune. Nisam sad zagrabila ovako puno, a nisam opet zagrabila onako da budu ravne. Znači, evo. Kad se sastojci za kolače, za bilo šta, mjere na žlice, znači uvijek budite samo sigurni da mjerite sa istom žlicom, znači sve sastojke da ne bi bilo greške. I sada, ako je žlica malo dublja ili ne, apsolutno nema veze, bitno je da su ti omjeri, odnosno brašna i šećera, uvijek mjereni sa istom žlicom. Znači, idemo prvo cijela jaja izmiksati sa šećerom i sa jednom vrećicom vanilin šećera, bilo koje. Mislit ćemo tako dugo dok ovo sve skupa se onako lijepo ne napuše, dok ne postane onako jedna svjetlo-žuta masa. Tako, sada u ovoj fazi dodajemo ulje. Ulje sam prethodno već isto izmjerila na žlice, znači opet 12 žlica ulja, samo što evo, lakše mi je ove tekuće namirnice izmjeriti u jednu posudicu pa ih onda ovako odjednom staviti u kolač, nego sada ići sa žlicom, žlicu po žlicu dodavati u ovom trenutku. Znači, ulje dodati i opet promiksati 1-2 minute da se sve lijepo spoji. Dobro, sada nam je na redu brašno. Znači, brašno ne ide 12 žlica, ali ga ide 16 žlica, znači ipak malo više. Prvo ću dodati polovicu, znači 8 žlica brašna. I jednu cijelu, jednu i pol vrećicu praška za pecivo. Ovako. Prvo sad to promiksati, pa onda dodati još sljedećih ostalih žlica. I sada da bi se ovo brašno što ljepše i lakše umiksalo, dodat ćemo i mlijeko. Znači opet odmjereno 12 žlica mlijeka. Lagano ga samo ovako sjediniti. Pa tek sad dodati ostatak brašna, znači još 8 žlica. I evo ga, biskvitna smjesa nam je gotova. Više neće trebati. Treba nam lim za pečenje, lim neke srednje veličine, znači ako bude malo veći lim, onda će vam kolač biti malo niži. A ako bude manji lim, kolač će biti više, apsolutno ništa nećete izgubiti s tim. Ovo što sada radim je ostatak onog ulja kojeg smo dodavali u biskvit. Pa ću ga samo ovako premazati po dnu. Kolač se može inače peći na papiru za pečenje. Isto tako, znači preko lima samo stavite papir za pečenje, a može se evo i na ovaj način lijepo sve premazati sa uljem ili na primjer sa otopljenim maslacem se isto to može napraviti. To i malo brašna. Znači po rubovima. To, a ostatak brašna i stresimo. Što nam treba? Evo ga. Znači, sada ćemo biskvitnu smjesu koju smo dobili. Lijepo samo izliti u ovaj lim.
Dok sve ovo radite, sjetite se uključiti pečnicu i zagrijati je na 180 stupnjeva, jer cijeli postupak će onda još više biti i ubrzan, znači pečnica će vam odmah biti spremna za pečenje, čim sve ovo skupa ovako lijepo složite. Zaravnati malo, kako bi u biti cijelom površinu bio onako biskvit ravnomjerno debeo kada se ispeče. To. I sada su nam na redu šljive. Ovo je u biti jedina stvar koju sam bavila za današnji recept, znači 800 grama šljiva i ovako očišćenih ih je 800 grama. Znači ako ih imate možda manje, apsolutno nema veze. Šljive sam izrezala, evo vidite i sami, na nekakve četvrtine. Jednostavno zato što su bile prilično velike. Ako imate nekakve sitnije šljivice, slobodno ih znači samo na polovice izrežete i tako stavite po kolaču. Apsolutno je sve jedno. Šljive će vam inače tijekom pečenja prilično upasti u ovaj biskvit, pogotovo zato kad ih ima ovako puno. Ja volim kad ih ima puno, zato što je onda kolač onako turbo sočan. Ako ih budete imali manje, znači, i pogotovo ako ih izrežete na manje komadiće, evo da će vam šljive onako manje upasti unutra. Kako hoćete. Ništa se neće promijeniti na okusu kolača, ali kažem, evo jedno vizualno to može izgledati malo drugačije. So. Ovaj kolač inače nisam nikad još probala raditi sa bijelim svijetlim šljivama. Ne znam da li ste vi. Ako jeste, pišite mi u komentarima kako vam je ispalo. Kažem, ovih plavih šljiva uvijek iskoristim ili za izradu knedlice šljivama. Potražite recept ako još niste, imamo ga ovdje u popisu video recepta. A često ove šljive znam isto tako izrezati na polovice ili im samo izvaditi košnicu i staviti u zamrzivač. I onda lijepo tijekom godine se može napraviti ili opet ovakav kolač sa odmrznutim šljivama ili šta god hoćete napraviti od šljiva. Evo ga. Znači, lijepo su tu gore, nećemo ih ništa utiskavati, pečnica nam je zagrijana na 180 stupnjeva, ovaj kolač sada se ide peći 30 do 35 minuta. Vidjet ćete da je gotov, kada se lijepo se ovako uzdigne ovaj biskvit i naravno postane onako zlatno smečkasti. Vidjet ćete naravno kada bude gotovo kako i izgleda. I evo ga, nakon samo 30 minuta pečenja mi imamo predivan, mirisni, fini, voćni kolač sa šljivama, bez nekog velikog truda. Vidjeli ste i sami kako je ovo sve skupa brzo išlo. Odnosno sad moramo prohladiti ga, pa barem 10 minuta, da bi se on ljepše mogao rezati. Posipati ga sa šećerom u prahu, kako bi sve skupa još ljepše izgledalo i kako bi bilo još onako slađe. Ovo je inače najčešći ljetni kolač koji pečem. Obično se ljeti, pečnice ne pale rado jer naravno zagriju stan dodatno, pa stalno smišljamo neke kolače koji se na brzinu mogu napraviti bez pečenja, ali kada su kolači koji se peku u pitanju, onda mi je ovo omiljena vrsta kolača. Brzo se sve zmiksa, u kombinaciji sa voćem, sezonskim pogotovo, ovo je meni fantastična stvar. Super je to, na primjer, što ovaj kolač možete napraviti i sa nekim drugim voćem. Ne znam, u sezoni trešanja sa trešnjama, u sezoni višanja sa višnjama, ma dajte si maštu i mašti na volju. Ovaj put sa šljivama i to je fantastičan. Hoćete vidjeti u presjeku kako izgleda? Ajde, idemo ga probati odrezati, evo jedan komadić. Iako kažem, ljepše će se on rezati kada se malkice prohladi. Evo vidite kako se taj biskvit lijepo dignuo, iako je to biskvit od samo dva jaja. Stavili smo dosta praška za pecivo unutra i bez problema smo dobili jedan onako izdašan biskvitni kolač. Evo presjeka. Znači, neke šljivice su pale na dno, neke su ostale pri vrhu i to je meni sasvim ok. Šljive su, vidite, i same pustile dosta tekućine i učinile to da ovaj biskvit bude onako savršeno fin i sočan. Ja vam svima skupo želim dobar tek uz ovaj fini voćni kolač. Pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to još niste napravili do sada. Budite s nama i neki sljedeći put. A mi se sada idemo poslaviti ovim finim kolačima.